Dobro nam došli na svečano otvorenje Epohe, privatne gimnazije s pravom javnosti koja s radom kreće u sljedećoj pedagoškoj godini, 2020-2021, a počiva na učenju iskustvom. Tu je bitan učitelj, uzor koji će pokazati na koji način treba dijete napredovati. To je jedna priča koja je dobro završila. A ovo je naša misija i vizija ove škole. A to jest da svako dijete ima pravo na razumijevanje, da svako dijete ima pravo na empatiju, da svako dijete ima pravo na uvažavanje svih životnih okolnosti, da svako dijete ima pravo na različitosti, na lijepo okruženje i da ima pravo na svoje mišljenje. Svako dijete, ali baš svako dijete, ima pravo na najbolje moguće obrazovanje. I svako dijete ima pravo na najboljeg učitelja u svom životu. Jer taj učitelj je taj koji će njemu njegovo znanje potaknuti i usmjeriti ga. I ako im nastavnik u tom procesu ne pomogne da on otkrije koje su to njegove kvalitete, a sigurna sam da apsolutno svako dijete ima neke talente i ima tim talentima može zapravo ostvariti sebe i pronaći svoje mjesto pod suncem, doprinijeti ovom društvu, dati, onak biti jedna svjetla točka, pa i u svojoj maloj zajednici, jer uopće nije važno da to budu nekakve, ne znam, velike promjene, ali svako svojim bićem može doprinijeti. I nastojat ćemo u ovoj u školi, u Epohi, znači u 4 godine školovanja svakog djeteta, upravo pronaći te njihove talente. Samo ću reći da ću u ovoj školi, znači svoje vrijeme, sve svoje iskustvo, sve ono što ja jesam, povjeriti svim roditeljima, svoj djeci, svim kolegama, da zajedno gradimo jednu kvalitetnu školu, onu školu koju svako dijete zaslužuje, kao što je Lea rekla, zajedničkim snagama, jer mi svi činimo stupove jedne prekrasne, kvalitetne škole. Međusobno razumijevanje, povjerenje, što dajemo djeci, što dajemo jedni drugima, vodit će nas ka pravom cilju. Hvala vam svima.